kupališne sezone. Planiramo je otvoriti dan uoči Terezijane, dakle 14.6. Evo, ovdje smo nalazimo, praktički kažem sve ide s nekim svojim tijekom i mislim da će bazen biti doista prekrasan, da će ove godine biti, vjerujem, i rekordan broj kupača ako nas posluži dobro vrijeme. I dalje nastavljamo sa infrastrukturnim radovima na području grada, imamo preko 50 gradilišta otvorenih, evo, svakim danom otvaramo neko novo koje možda nismo i planirali. Tako smo evo dobili i 2 škole koje planiramo obnoviti energetski do kraja ljeta, međutim očekujemo još 4 u idućih nekoliko dana da će nam biti isto tako odobreno. Dakle, planiramo energetsku obnovu druge osnovne škole završiti, škole Ždralovi, 2,7 milijuna kuna nam je odobreno od strane Fonda za energetsku učinkovitost, škola u Gudovcu, 1.400.000 kuna. Imamo još u idućih nekoliko dana bismo trebali po nekakvim najavama, s obzirom smo iste te projekte pripremali, radili, jednako su kvalitetni i dobri, trebali bi biti odobrena i škola u Korenovu, i škola u Cigleni, škola u Plavnicama, jaslice u Radničkom naselju. Dakle, evo, to je sad prvi set energetskih obnova koje radimo, koje ja vjerujem da će do kraja godine biti gotove. Malo će biti nezahvalno jer će biti teško prognozirati hoćemo to se uspjeti do početka iduće školske godine, međutim, evo, pokušat ćemo to nekako uskladiti. Za kraj godine 9. mjesec prijavljujemo još 10-ak objekata za energetsku obnovu, od Doma kulture, 4. osnovne škole, dvorane europskih prvaka, područne škole Obrovnica, Galovac, dakle sve škole područne na području grada Bjelovara želimo obnoviti, neke nisu dirane nekoliko desetaka godina, dakle mislim da će doista učenici u novu školsku godinu, odnosno iduće godine vrlo vjerojatno početi krenuti u jednu nove obnovljene škole na području grada Bjelovar, dakle nismo samo se orijentirali na centar, već i na ona, rekao bih, rubna naselja u gradu Bjelovaru. Svi zaslužuju jednaku šansu, želimo dignuti standard u školstvu. Dižemo evo u 6. mjesecu ponovno rebalans proračuna, znam da oporbu to jako smeta, ali meni je cilj da što više novaca pokupimo iz europskih fondova, pa radit ćemo ako treba na svakom gradskom vijeću rebalans proračuna, ako će to značiti dizanje proračuna. Za nekih 15 milijuna kuna ponovno dižemo proračun, dakle prijavljujemo reciklažno dvorište vrijedno 1 milijun eura, prijavljujemo dakle projekte vezane uz vrtić, prijavit ćemo evo sada na natječaj Ministarstva poljoprivrede u jednom rekao bih ruralni dio, prijavljujemo i vrtić, 5 milijuna kuna vrijedan, 85% je sufinancirano, doista bilo bi šteta da to ne iskoristimo. Dakle, možemo očekivati jedno onako burno ljeto u gradu, puno građevinskih radova, sve što smo mogli uputili smo upravo preko ovog ljeta u operativu da doista dobro iskoordiniramo te radove. Napominjem, 29.9. uoči dana grada, ja vjerujem da će sve biti spremno, da ćemo zakopati prvu lopatu za gradnju Bjelovarskog stadiona. Tako da, evo, doista možemo se pohvaliti sa mnogo stvari. Ono što, evo, jučer dobili smo informaciju, prošlo nam je, dakle, i urbanistički plan Bjelovarsko-bilogorske županije uvršteno i zona Korenova, što je zadnja prepreka praktički da uputimo prema ministarstvu zamolbu da za zemljištem kako bismo krenuli i stvaranje, dakle, velike, biti najveće poduzetničke zone u Bjelovaru, zone Veliko Korenovo. Prgomelje, Rajić, radovi teku svojim tijekom, dakle očekujemo krajem ljeta da će to isto tako biti završeno i da ćemo krajem ljeta imati i otvorenu cestu prema Farkaševcu u dogovoru sa Hrvatskim cestama
i ja vjerujem doista će ovo biti jedna onako, rekao bih, uspješna građevinska sezona, a građani naravno molim za strpljenje. Puno se radova pokrenulo, puno će se toga raditi, puno će se prašiti na kraju krajeva i moram reći još jednu stvar, znam da me stalno ljudi ispituju vezano za Radničko naselje. Radničko naselje će biti gotovo isto tako negdje do 15.8. Dosta problema tamo ima, ne građevinskih nego između ljudi. Moramo to posložiti i ljudi moraju isto tako biti složni. Svako gleda svakom susjedu u dvorište, što je kod njega napravljeno, što nije. Tako da kad se to sve posloži, evo ja vjerujem da će Radničko naselje do kraja ljeta isto tako biti završeno.